Zavedena pod oznakom R-Top 11 21. ožujka 1992. svečano je u more porinuta prva hrvatska ratna topovnjača kralj Petar Krešimir IV. Na velikoj svečanosti bio je i predsjednik Franjo Tuđman, koji je prema mornaričkim običajima ujedno bio i kum topovnjača. Zanimljivo, topovnjaču je pod oznakom R-Top 410 započela graditi Jugoslavenska ratna mornarica. No nakon izbijanja otvorene velikosrpske agresije, radnici brodogradilišta Kraljevica počeli su odugovlačiti radove i na taj način omogućili da se gradnja topovnjače ne završi sve do odlaska jugovojske s teritorija Hrvatske. Topovnjačom dugom 53 metra, naoružanom raketnim sustavima, teškim dalekometnim topovima i drugim vrstama oružja, znatno su ojačane snage Hrvatske ratne mornarice. Topovnjača ima mogućnost raketnih udara, osposobljena je za topnički boj na moru i za djelovanje protiv ciljeva u zraku. Nakon ispitivanja pogona i topničkog naoružanja, brod postaje i operativno uporabljiv, te početkom lipnja 1992. na čelu s prvim zapovjednikom Tončijem Vidanom uplovljava u matičnu luku Lor. Iako nije bilo potrebe za njezinim ratnim djelovanjem, posada je tijekom 1994. demonstrirala svu moć ove topovnjače na združenoj vojnoj vježbi Poseidon 94. Inače, ubrzo nakon dovršenja R-Topa 11 pristupilo se izmjenama i poboljšanjima izvornog projekta, te je započela izgradnja drugog broda klase R-Top 12, nazvanog Kralj Dmitar Zvonimir. Moćnija topovnjača R-Top 12 porinuće je dočekala tek 2001. a kum je bio tadašnji predsjednik Stipe Mesić. Zanimljivo je da je ključnu ulogu u završnim projektima obje topovnjače imala žena, Nivec Lokošek, projektantica s Brodarskog instituta. Unatoč nemalim financijskim poteškoćama i potrebom za popravcima, obje topovnjače su operativne i djeluju u sastavu Hrvatske ratne mornarice.